Godišnje u Istri umire 2330 ljudi. Polovica njih u kućnim uvjetima i gotovo svi trebaju neki oblik palijativne skrbi. Takav oblik pomoći, od kućnih posjeta, intervencija do posuđivanja pomagala, u cijeloj Istri sada pruža samo jedan tim, u kojem su stalno dostupni tek jedan liječnik specijalist i jedna medicinska sestra. Imamo niz volontera koji sudjeluju i profesionalaca u cijeloj skrbi i iako ne dovoljno, ali osjećamo se dosta osnaženi i ojačani i sposobni pružati pomoć u kući i došli smo do onog koraka kad treba napraviti jednu stepenicu više i razmišljati o hospiciju. Slaže se s time i profesor Oliver, koji je danas predstavnicima palijativne skrbi u Istri došao razmijeniti svoja bogata iskustva. Kreira se nacionalna strategija palijativne skrbi u Hrvatskoj. Biće to značajan dokument i za Istru kako bi mogli dalje razvijati ovaj oblik pomoći teško bolesnima unutar bolnica, ali i hospicija. Vjerujem da će Istra i dalje u tome prednjačiti, a vaše iskustva mogu biti primjer ostalima u Hrvatskoj. Jasno je da Istri sada najprije nedostaje još jedan mobilni tim palijativne skrbi, ali i hospici kao ustanova u kojoj će se o teškim bolesnicima skrbiti 24 sata. Kad postoje nekontrolirani simptomi, kada ponekad je potreban i odmor obitelji, onda se prebacuje osoba u hospicij. Znajući tko će to organizirati, ili obiteljski liječnik u suradnji sa palijativnim timom, i onda kada nekoliko dana proboravi u hospiciju, onda se on opet vraća u kućne uvjete. Hospicij je zapravo samo dio dobro organiziranog sustava palijativne skrbi, stoga će ga i u Istri valjati dobro osmisliti i uklopiti u postojeće resurse. Nije jednostavno ni jeftino, slažu se svi današnji sugovornici, no odgađanja nema, jer je sve više onih koji takvu vrstu pomoći trebaju.